Dobojski policajci u okviru kampanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i mreže žena MUP-a o opasnosti zloupotrebe vatrenog oružja dijelili su informativni materijal s ciljem podizanja svijesti građana o tome kako zloupotreba vatrenog oružja uvijek dovodi do teških posljedica. Na području policijske uprave Doboj u protekloj godini bilo je nekoliko ozbiljnih posljedica što se tiče zloupotrebe vatrenog oružja, naveo je policijski službenik Stojan Petrušić. Imali smo jedno krivično djelo ubistvo u pokušaju, imali smo jedno krivično djelo razbojništva i tri krivična djela izazivanja opšte opasnosti, gdje u tim djelima upotrebljeno vatreno oružje. Također, prošle godine imali smo i 8 slučajeva nasilja u porodici gdje je počinitelj imao oružje, ali hvala Bogu nije došlo do upotrebe tog oružja. Pa ovim putem znači apelujem na građane da prijave ukoliko vide upotrebu vatrenog oružja na javnom mjestu, ukoliko znaju da neko posjeduje nelegalno oružje, kako bi se spriječile te neželjene posljedice. Građani su za što strožije kazne kada je zloupotreba vatrenog oružja u pitanju. To je stvarno bez veze, ljudi donose to i u momentu besa da uzme i da nekome oduzme život, to ja mislim van pameti. Što manje i bit će puno bolje. Bez oružja non stop. Toliko ja ga nemam i ne trebam, a kad vidim u svakog oružje, ludo jest i onda ne treba, treba oduzeti svakog. Što se mene tiče i mog mišljenja, ja ne bi dala oružje nikom. Osim ko me posao to zahtjeva da ima oružje. I to je moje mišljenje. Prošle godine podneseno je 246 zahtjeva za nabavku oružja. Od toga 5 zahtjeva od strane žena, dok je u tekućoj godini do sad podneseno 157 zahtjeva. Od toga 4 zahtjeva podnijele su žene. Ukoliko se dobije dozvola za vatreno oružje, ona traje 10 godina. Od rata do danas svake godine postoje akcija oduzimanja i predaje nelegalnog oružja.